možete upotrebljavati svoj Dexcom One za donošenje odluke o liječenju, kao što je postupanje u situaciji niske glukoze ili doziranje inzulina kod visoke razine glukoze. Uz Dexcom One ne samo da možete dobiti trenutnu razinu svoje glukoze u krvi, nego i strelice trenda koje će vam pokazati kamo ide vaša glukoza, gore, dolje, ili je postojana i koliko brzo. To su jako vrijedne informacije kad donosite odluku o liječenju povezanu s dijabetesom. U većini slučajeva možete upotrijebiti svoj Dexcom One za donošenje odluka o liječenju bez uporabe glukometra. Međutim, postoje dvije situacije kad to nije slučaj i kad morate upotrijebiti svoj glukometar umjesto očitanja vašeg senzora. Prvi je slučaj kad nemate očitanje svog senzora i strelicu trenda. Morate imati oboje kako biste svoj sustav upotrijebili za donošenje odluka o liječenju. Drugi je slučaj za uporabu vašeg glukometra kad vam očitanje senzora ne odgovara onome kako se osjećate. Zapamtite, bez broja ili bez strelice nema odluke o liječenju. Treba vam oboje. I kad ste u dvojbi, izvadite svoj glukometar. Pogledajmo nekoliko scenarija. Jutro je i oglašava se Oliverovo upozorenje za nisko. On prvo provjerava ima li vrijednost očitanja i strelicu. Ima oboje. Njegova je glukoza 4,3 milimola po litri i lagano pada. Lagano padajuća strelica znači da se njegova glukoza može smanjiti između 0,06 do 0,1 milimola po litri svake minute, što znači do 3,4 milimola po litri u 30 minuta. On uzima malo soka i užinu, kako to i inače radi. Kasnije toga dana Oliver sjeda za ručak. Gleda svoju vrijednost i strelicu kako bi odlučio koliko će inzulina dozirati. Njegova je glukoza 9,5 milimola po litri i pada. Padajuća strelica znači da bi njegova glukoza mogla padati između 0,1 do 0,2 milimola po litri svake minute, što znači do 5 milimola po litri u 30 minuta. On uzima inzulin kako bi pokrio svoj obrok, no nešto manje nego inače zbog padajuće strelice. U ovoj situaciji Oliver uzima nešto manje inzulina nego što je potrebno za pokrivanje obroka, jer je njegova glukoza u silaznom trendu. Strelica vam može pomoći u donošenju informiranije odluke o liječenju. Strelica vam pokazuje smjer u kojem se vaša glukoza kreće i koliko se brzo mijenja. Strelica prema gore može značiti malo više inzulina, a strelica prema dolje malo manje. Pogledajte svoje upute za uporabu kako biste saznali što točno znači koja strelica. Plan liječenja svake osobe je drugačiji. Razgovarajte sa svojim liječnikom o svom planu liječenja. To uključuje i kako upotrebljavati Dexcom One kao pomoć u donošenju odluka o liječenju.